to što sam ja ušao u politiku, prvo sam dugo razmišljao o tome. Da me neko pitao prije 5 godina da ću ja da se bavim jednim dijelom u svojoj karijeri politikom, rekao bi nema šanse. Ali s obzirom da sam se opredijelio da živim u gradu Bijeljina, da sam se opredijelio da moja porodica živi ovdje, onda mislim da bi previše sebično bilo da nešto ne vratim tom gradu. Najlakša opcija je da se pokupimo i da odemo odavde i da se vraćamo ovdje samo vikendom ili da dolazimo na raspust i da uzmamo neke benefite od ove naše prirode koje evidentno imamo, a da ne damo ništa od toga ako možemo da damo nešto. I s obzirom da sam se osjećao društveno odgovornim, htio sam da se uključim, ako već sam opredijeljen da živim ovdje, da barem dam neki doprinos. Jer neću imati pravo da sjedim sutra po kafanama i kafićima, da pričam svom djetetu kako nešto nije valjalo ili nekim svojim prijateljima, a da nisam pokušao da nešto barem djelimično promijenim ili popravim. Znači, hoću da dam dio sebe i onda sam našao zajedničku ideju tu sa čovjekom kao što je Slaven Ristić, koji također ima tu, da kažem, neku altruističku, znači, narav i koji hoće da pomogne ljudima koliko god je u njegovoj moći. I mi smo tako krenuli da u osnivanje Republičke stranke Srpske, poslije toga je došao 1000 član, kao što kažete, i to je jedno veliko iznenađenje za nas, za nekih pola godine da napravimo 1000 članova. To ne znam da li je uspjela jedna stranka, pogotovo mi smo jedina stranka koja ima centralu u Bijeljini. I stvarno smo prvo na prvom mjestu lokal patrioti, opredijeljeni smo za Republiku, kao što samo ime kaže, i mislim da smo na dobrom putu, veliki odjek imamo, fine feedback od građana i od ljudi koji čuju našu priču, jer pokušavamo da nešto radimo drugačije.